Evo, drago nam je bilo ovdje sresti se sa gospodinom Tomislavom Žigmanovim, kao što ste čuli, ministrom u vladi Srbije. Ovo je prvi službeni dolazak gospodina Žigmanova u ovom kapacitetu ministra, gdje mu je premijer iskazao zahvalnost sve ono što čini, kao i predstavnik Hrvata, što čini kao predstavnik Demokratskog saveza Hrvata u Vojvodini, čestitao mu na ovoj funkciji, izrazio vlastita očekivanja ove vlade, s obzirom da je gospodin Žigmanov i ugledni lider, hrvatski lider u Vojvodini, odnosno Srbiji, za njegov angažman kao člana vlade u Srbiji, za još bolji položaj Hrvata u Srbiji s jedne strane, ali naravno i kao aktivni član vlade koji može pridonijeti isto tako bilateralnim odnosima između Hrvatske i Srbije s jedne strane. Gospodin Žigmanov, kao što znate, je došao ovdje na poziv SNV-a, sutra je domjenak, božićni domjenak koji organizira Srpsko narodno vijeće, u pratnji, zapravo tu će još biti nekoliko ministara, ali upravo evo njegov dolazak je iskorišten kako bismo razgovarali još jedan put o položaju Hrvata u Vojvodini. Naravno da je tu također će biti i predsjednica krovne organizacije Hrvatskog nacionalnog vijeća, gospođa Jasna Vojnić, pa će tim više doista u fokusu biti naravno nama vrlo važni pitanje, tema o položaju Hrvata u Srbiji, gdje je hrvatska vlada svih ovih godina snažno podržavala kako politički, tako financijski, naravno u svim onim aspektima koji položaj zahtjeva, a to je njihovo uključivanje u političku participaciju u Srbiji, njihov bolji položaj, manjinska prava i naravno gdje se Hrvatska očekuje sukladno potpisanom sporazumu od 2004. godine o položaju manjina s jedne i s druge strane. Isto tako kao što je Hrvatska učinila u Hrvatskoj, osiguravši 3 mjesta srpskoj manjini u Hrvatskom saboru, očekujemo naravno da se i srbijanska strana ispoštuje reciprocitet i da već u dogodno vrijeme se implementira sporazum koji je potpisan 2004. godine. Kada je u pitanju suradnja i podrška Hrvatskoj zajednici u Vojvodini, to jest Republici Srbije, od strane vlade, vi znate da to izuzetno pozitivno cijenimo, da je ta podrška uznapredovala godinama, da i politički dijalog, podrška na planu našeg političkog djelovanja, kada su u pitanju kapitalni programi, kada su u pitanju podrška određenju našim nastojanjima, političkom obrazovanju i kulture, da smo usustavili, uvećali tu podršku i u ovom sada, u ovim sada danima na početku godine razgovarali smo i o budućnosti svih tih programa, nastavku. Mi smo zadovoljni što je premijer i ministar obećao da ćemo i dalje biti u fokusu interese kada je u pitanju vanjska politika Republike Hrvatske. Naravno da smo privatizirali činjenicu da je napravljen iskorak kada je u pitanju naša politička participacija, da su predstavnici Hrvatske zajednice u moje osobnosti dobili poziciju u izvršnoj vlasti Republike Srbije, što je pozitivno ocjenjeno. To je novi iskorak u koji će sigurno pridonijeti da mi budemo uključeni u procese donosenja odluka i da odluke koje budemo donosili budu od koristi i za pripadnike Hrvatske zajednice. Mi smo kao, ja sam osobno kao politički lider Hrvata u Vojvodini iskazao duboku zahvalnost za sve ono što je vlada Republike Hrvatske učinila kada su u pitanju programi podrške Hrvatskoj zajednici i naravno utvrdio se premijerom i sa ministrom da će ta podrška i nadalje biti. Ovdje smo naravno i drugim povodima, danas smo potpisali sa
samostalnom demokratskom srpskom strankom deklaraciju o suradnji između Srba u Republici Hrvatskoj i Hrvata u Republici Srbija. Sutra ćemo biti gosti na prijemu u povodu Božića koji se u srpskoj zajednici slavi po julijanskom kalendaru.